Mladi zagrebački stručnjaci za robote otišli su na natjecanje u Šangaj. Na natjecanju ih očekuje velika konkurencija i kompleksni zadaci koje njihovi roboti moraju izvesti. Uz sve one zadatke koji su im zadani na licu mjesta, morat će izvršiti i jedan zadatak iznenađenja. Hrvatska gospodarska komora donacijom od 10.000 kuna sufinancirala je dio troška putovanja mladih robotičara na međunarodno natjecanje iz edukacijske robotike, koje je dio World Education Robotics natjecanja u Šangaju. Natjecanje se održava od 15. do 22. studenoga, a robotikom se ovi dečki bave već dugo. U početku je bilo, ako smo u školi imali boravak, ostajemo poslije nastave, zapišemo zadaću, je održava profesor tako robotiku i mi se to činilo fora i zabavno, pa sam krenuo na to i jako mi je postalo zanimljivo i tako sad već ide nekoliko godina od trećeg razreda, mislim. Na natjecanju ih čeka velika konkurencija i kompleksni zadaci koje njihovi roboti moraju izvesti. A uz one zadatke koji su im zadani, na licu mjesta morat će riješiti i zadatak iznenađenja. Nadamo se da će biti dobro, pošto smo vježbali i moglo bi biti da ne budemo zadnji. Za natjecanja u ovim disciplinama, unatoč činjenice kako kod nas u poslovnom svijetu nema baš primjene robota, konkurencija na domaćoj razini je već solidna. Većina škola u Zagrebu trenutno ima robotiku, u nekima je program malo bolji, u nekima malo lošiji. Ne treba se imati nekakvi posebni preduvjeti što se tiče kako bi se ušlo u robotiku, no treba se imati nekakav smisao za logiku. Počeo sam s robotikom u našoj školi kad sam za to čuo na tehničkom u 5. razredu i bilo mi jako zanimljivo. Potporu je mladim robotičarima dao potpredsjednik Hrvatske gospodarske komore. Pa Hrvatska gospodarska komora sufinancira dio njihovog putovanja u Šangaj. Mislim da nema ljepše stvari od toga da pomoć zaista našim mladim ljudima, mladim naraštaju, da pokaže na svjetskoj razini šta znamo. Robotika, odnosno kompletno taj ICT segment je ultimativna stvar za budućnost svake zemlje, tako i za našu. Mi se strašno zalažemo za uvođenje dualnog strukovnog obrazovanja, ali i tako povezivanje znanosti i gospodarstva. Nema ljepše stvari, nekad ovako već mladim ljudima možemo pokazati šta će im u budućnosti moći Hrvatska gospodarska komora omogućiti u njihovom radu i razvoju. Tako da smo za nas zaista sretni što smo mogli doprinijeti da oni odu na to takmičenje, a i samim tim da pozicioniramo zemlju na tom zaista, zaista zahtjevnom tržištu kao što je robotika.